Poštovane sugrađanke i sugrađani, drage gospođe i gospari, ususret blagdanima i veselju u ovom gradu dolaze nam i nazdravljaju kolendari. Kolendar ćemo i nazdraviti ove godine nadi koja nas je svo ovo teško i bremenito vrijeme držala i u koju smo vjerovali. Vjerovali smo u Stradun osvjetljen i opet pun života koji navješćuje, baš kao i nadolazeći blagdani, neko bolje sutra i neki bolji svijet. Svaki advent u Dubrovniku, advent u gradu kolendara. A kao domaćin ovog grada i adventa u njemu, nazdravljam i pozdravljam. U ime Boga i Božića, da nam kuća bude vesela, sretna. Da se nevolja očera od kuće i prekuće. I dodajem, da se nevolja otjera i od ovog grada i od cijelog svijeta. Zasipat ćemo ove godine badnjak i pšenicom i vinom i svakojakim dobrim i hrabrim željama u kojima prepoznajemo kako svoju, tako i zajedničku budućnost ovog grada. Na tom putu nek vas grije toplina, a osvjetli ga svjetlost blagdana. Da često otvarate vrata čestitarima, da se čuju poznati i dragi stihovi kolende koja čini posebni blagdanski duh grada koji s veseljem iščekuje i dočekuje još jedan miran i blagoslovljen Božić u gradu kolendara. A o staroj razmišljajmo kao o godini u kojoj smo bili jako dobri. A ako smo bili dobri u ovoj, želi nam svima da budemo još bolji u novoj. I nek se od nje kolendom očera svaka nedaća i tuga. Sretna vam i beričetna 2022.